Bog svima, na kanalu ste Wailers. Danas ću vam pokazati kako dodati sliku preko vašeg videa ili u video u CapCut projektu. Otvorimo CapCut, evo recimo da imam projekt, to je moj video. Da bismo dodali sliku, možemo kliknuti dolje na Overlay, zatim na Dodaj Overlay i odabrati sliku s uređaja namještam sliku da. Ukratko, bit će gdje treba, izgledat će otprilike ovako. Bog svima, pokazat ću vam kako igrati Roblox uz Spotify.